Oh,
steza, muce se ce modi junak. Počne gubu podziljati, on na njemu nauk dati, kak se mora oženiti. O junačkom, djevojačkom. Na brodu, na brodu.
Yeah!
Dame i gospodo, dragi ljubitelji tradicijske umjetnosti, vidjeli ste neke od premijernih i najljepših antologijskih koreografija ansambla Lado. Pred nama je posljednja točka, Podravski svati, majstorsko djelo doktora Ivana Ivančana, koje će nam kroz ples, pjesmu, svirku i predivne nošnje prikazati dvije slikovite skice iz podravskih svatovskih običaja. No, večeras je i večer oproštaja i sjećanja. Solistica ansambla Lado Zrinka Bogat Malus, čiji je predivan i bogat podravski glas odjekivao u mnogim izvedbama, ostavit će nas s uspomenama na brojne zapjeve i solo dionice u vokalnim, sakralnim i svjetovnim programima. Željko Kravaščan, solist primaš orkestra, čovjek izuzetne muzikalnosti i pouzdanosti, najdugovječniji član izvođačkog korpusa, također se povlači s pozornice nakon 47 godina neprekidnog staža. Dijana Banek, prvakinja ansambla Lado, očaravala nas je svojim prekrasnim glasom i nezaboravnim solističkim ulogama. Njezin talent i umjetnički duh živjet će u našim sjećanjima i srcima. I na kraju Dubravko Radić, plesač, pjevač, kolovođa, umjetnik iznimne karizmatične osobnosti, obilježio je čitavu jednu epohu ansambla Lado. Za sve nas i za one koji tek dolaze, ostat će istinska legenda, prvak nad prvacima. Sako me koji, mate, kaj to to?
gospodo, draga publika, molim vas da velikim pljeskom pozdravite na sceni dugogodišnje umjetnike ansambla Lado, solisticu Zrinku Bogat-Malus.